kako je prihvatio odlazak Adelbega, kako je prihvatio odlazak Šefera, kako je prihvatio odlazak Arisa, kako je to, to je odmah krenulo. Jako teško je prihvatio prije svega odlazak Adelbega Zulfikar Pašića. 18. septembra je bio veliki zbor u Velikoj Kladuši. Po procjenama bilo je oko 200.000 ljudi. Bio sam sudionik tog zbora, možda i neki od vas odavde također. Čekali smo do pola jedan, hoće li doći Fikret Abdić ili neće doći Fikret Abdić. Kad čitate Wikipediju, kad otvorite internet, onda ćete pročitati laži kako je Fikret osnovao stranku u Kladuši, kako je Fikret to sve organizirao. Mi smo čekali Fikreta 3 sata, jer su na njega hrlile i druge stranke. I on kada je vidio da je 500.000 ljudi potpisalo pristupnice za SDA, kada je vidio da je na njegovo ono polje široko došlo gotovo 200.000 ljudi, onda je Fikret došao, pristupio i govorio. Znači da je on kalkulirao? On je došao za narodom. On nije poveo narod. Uz sve časti koje je on činio, posebno kada je u pitanju Agrokomerc, on je pošao i došao za narodom i prihvatio je da bude član predsjedništva, tada je predsjedništvo u onoj Bosni i Hercegovini imalo 7 članova. Nije on zvanično dobio ponudu, ali se osjetilo na temelju onoga kako je primljen u Kladuši i ne samo u Kladuši, nego na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine pa Jugoslavije. Kada je Adelbeg Zulfikar Pašić vidio da će Fikret biti kandidat za člana predsjedništva, a i on je bio kandidat za člana predsjedništva, onda ga je zanimalo hoće li biti Alija. Alija nije u početku htio da bude kandidat za člana predsjedništva. Međutim, uticali smo na njega, jer ako će biti neko od kandidata za člana predsjedništva, a dva idu iz bošnjačkog, odnosno tada nominalno muslimanskog reda, onda je svakako da ide predsjednik stranke. I to nije prihvatio Adelbeg Zulfikar Pašić i desilo se ono što se desilo 18., 19., 20., oni koji su stariji sjećaju se Anđelića, sjećaju se 202 radio Sarajeva, sjećaju se svi oni teških momenata, prije svega informativni, radio emisija i svega ostalog. I desila se onda na kraju krajeva i ona vanredna skupština koju su Tešnjaci organizirali. Trebala je biti u Gradačcu, ali Gradačac je bio, pošto je na osnivanju stranke u Gradačcu bio gost Adelbeg, Gradačac je bio uz Adelbega, Tešnjaci su uradili ono što su uradili, historijski značajno, i bio je veliki skup u Tešnju. Tada se odlučilo hoćemo li Aliju, odnosno hoćemo li Adela. Adel je dobio 21 glas, Alija dobio 324 glasa. Teško mu je bilo kada je otišao Adelbeg Zulfikar Pašić. Bio je zaslužan, rahmet mu duši. Sreo sam se s njim u Chicagu nekoliko puta, puno prije toga. Dakle, teško mu je bilo kada se morao rastati sa Harisom Silajđićem, čovjekom koji je zaista učinio vanredno veliki doprinos. Ali gledajte Alinu veličinu. Dobili smo izbore 96. godine, nakon toga što je Bosna i Hercegovina odbranila sebe, samim tim što se odbranila, ona je i pobjednikom, i sjeli smo i on pita nas, hoćemo li, kaže, prihvatiti jednog čovjeka koji više nije s nama, dao je veliki doprinos. Odmah smo znali da je mislio na Harisa. Dakle, i kada je Haris otišao, Alija mu je ponudio i Haris je bio u vlasti zajedno sa nama. Želim svakom je sve najbolje. Želim sve najbolje Seferu Haliloviću koji je svoj doprinos vanredno veliki dao. Želim svima onima koji su bili uz nas u Zaliju, ali su iz svojih razloga otišli. Neka im je sretno, teško, vanredno teško je to Alija preživljavao, ali nije se vidjelo na Aliji. Nije se vidjelo, ali se vidjelo u njegovoj nutrici, u njegovoj duši, u njegovoj dubini, i zbog toga je možda i ranije nego što je trebalo i preselio.